Poštovani gledalci, želim vam dobar dan. Četvrtak u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U ostatku zemlje sunčano uz malu do umjerenu oblačnost i postepeno oblačenje poslije podne. U jutarnjim satima kiša je moguća u Hercegovini i na istoku Bosne. Prema kraju dana i u toku noći kiša i pljuskovi su mogući širom zemlje. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Tokom noći se očekuju jaki udari vjetra. I u novembar smo ušli uz promjenjivo i iznad prosječno toplo vrijeme. Dan ćemo dakle u istočnoj i centralnoj Bosni započeti uz obilje sunca. Poslije podne će biti zabilježena i maksimalna dnevna temperatura zraka od 23 stepena u Zvorniku. Vrijednost UV indeksa će iznositi 2. U Semberi Posavini vremenske prilike još ne priliče 11. mjesecu, ali u svakom slučaju vjerujem da je mnogima drago na našoj karti vidjeti sunce. Prema kraju dana ipak pad temperature te nešto više oblaka, kišni intervali uglavnom u noći na petak. Pretežno sunčano vrijeme očekuje se na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Živo u termometru, kao što možemo vidjeti, dosegnuće do 21 stepen. U večernjim satima slaba kiša koja će preći u pljuskove. Petak donosi padavine i pad temperature, a prvi dan vikenda ponovno u sunčane intervale. Uglavnom pretežno oblačno vrijeme praćeno kišom očekuje se na jugu naše zemlje. U popodnevnim satima doći će do prodora sunčevih zraka. Tada će biti zabilježena i najviša temperatura zraka od 21 stepen u Neumu. Osjetno hladnije u Gacku i Tomislavgradu sa samo 14 stepeni. I narednih dana uglavnom možemo očekivati sličnu vremensku sliku, te kišobrane treba nositi za svaki slučaj. Promjenjive vremenske prilike u Hrvatskoj. Jugo će ponovno naglo jačati krajem dana ponedje i olujno. U susjednoj Srbiji malo sunca, malo kiše. Maksimalna dnevna vrijednost zraka od 20 stepeni očekuje se u Beogradu. Od gradova iz okruženja izdvajamo Budvu koje se nastavljaju kišni intervali. Poboljšanju vremenskih prilika, kao što možemo vidjeti, ni traga ni glasa. Pratili ste vremensku prognozu OBN televizije. Hvala vam na izdvojenoj pažnji i ostanite uz naš program.